on sa sebe strese sve krhotine, brabonke, sve lišće. Na mom čelu naći ćeš moje ime i vidjet ćeš da ga nije napisala unajmljena ruka. Ali ipak bih volio da mi ne vidiš nokata, da ne vidiš kako su uprljani zemljom. Pa ovoga časa zamisli da me nema. Reci svima da sam otišao, da vidim tko sam i što se za moj posmrtni blagdan sprema. Odlazak koji te frajanko obuzeo, dogodio se toliko prije samog sebe, da si i poslije njega ostao, dopustivši svom posmrtnom blagdanu uploviti u dobar dio dana vremena u postojanju u kojem ste zajedno ti i tvoj odlazak živjeli i razmišljali, oslonjeni uhom na vrijeme, na događaje, na ljude, na sudbine, s trpkim okusom zakiseljenih usana od zuba što su zagrizli u gorko drvo, pogledom uvjekovječenim u rasponu trenutka, između sna i zastava postrojen u prijavak apokaliptičnih vremena, čekajući onda povrat oca, poslije brata i na kraju nečaka i unuka. To vrijeme tebe, Janko, dojde končina i leže miran u svom plemenitom, s očima punim tvoje jabuke, trtala, gradine i duše smirene putničkim pjevanjem sa cvjetne gomile. Mladom trtalskom, kako si se skromno bilježio u almanahu hercegovačke franjevačke mladeži Bakuli, nadahnuća nisu davala mira ni onda kad si ih pritisnu teretom življenja bjesomučno od sebe razgonio. Od postaje do postaje u duši je bubrila riječ, pretakala se iz potočića u rijeku da bi slavnom deltom završila u moru tišine. Neponovljivoga vlastitog izričaja, hercegovačkog rapsoda što se sa svakim stihom tukao, lomio ga, prekidao, preseljavao ga u drugi red. Nije mu često davao ni točke, ni zareza, ni uzvika, ni upita, a misli mu pruži do mile volje. U vremenima što su burkala, svoj si široki bijeg na dlanu čuvao, kao zjenicu oka, što ti je bio draži, to više ti je izmicao. Za uzrat si nudio sve gradove i svih bi se rijeka odrekao za pedalj Cvrščokova potoka i onog dječaka što je bosonog zažarenih crvenih stopala žurio svome plemenitome da bi se pod njim glavom za mir oslonio. Bio si kako jesmo mi sada, s upitom na sve nas, jesmo li kako si bio ti. Učio si nas na kosači povratak, da ga ne prespavamo, da ne prečujemo kad svetoj kraljici Jeleni na pozdrav zvona zavljaju. Prstom si zatiskivao uho da bi u gangama odlazaka i povrataka tužnih derneka očuo glas svoga oca, da bi brato prepoznao i onih drugih stotinu i tisuće stotina što su kao što si i sam budni sanjali i usnuli, sve vidjeli i znali. On kraj si stajao i zbrajao pogubljene, smrvljene, osakačene iz utroba svojih časnih majki istegnute i o stijenu smrskane i pitao se koliko je zaborav moćan i hoće li nas na kraju obuzeti. Slovo po slovo, krhotinu po krhotinu, vršak strijelice i najzahrđaliji značio ti je sve, a tropretom si na lutnji čežnje u sutone i zore puštao milje suglasja da je zemlja i vrijeme na njoj zastajalo. Pokleknut u ornatu s presvetim na blagoslov rastegnutim u beskonačnost križa, blagoslovio si kolone koje nikad više nisu se ognjištu vratile.
i s njihovim si bugario da vas je vječnost prihvatila kao dio sebe. Lumera u svojim bubalima velikim i Turčinovićima znao bi kad bi te iz najdubljeg sna prenuli i upitali i sve sklade, njive, ograde, sjelo, brdo, polje i planinu, sve izvore, svaku ovcu imenom i konje, sva goveda, i svoje ćelije sa svetim sjantom i gospom obišao svijet, a himnom kraljici Podbrda s tisućama oduševljenih spajaš vrijeme i vječnost. Za vremena si nerazgovjetno mucanje kušao očuti kao dio nekrologa i htio vidjeti što ti se to za posmrtni blagdan sprema. U veljači, kad su tolika braća tvoja i moja i naša na klanje odvedena, pošao si im nagledan i naživljen života u zagrljaj. Da se s kosačom zagrliš i jeleni skute dotakneš, da s pranenadom prelistavaš almanahe i pradidaku stisneš ruku, da konačno s ocem i bratom iz ruke u ruku primiš duvansku kutiju iskrižana ravnjaka i u miru, u blagdanu posmrtnom, završiš započetu priču života. U Drinovcima, oči blagdana širokoprjeških mučenika, ljeta gospodnjega 2001. Ante Marića. Da se varka ne ponovi, tko će ikada utvrditi koliko vas izginu obješenih nad tuđim mostovima što vežu tuđe obale iznad tuđih rijeka? Koliko vas ostade zauvijek tu između vode i zvijezda? A zastavu nitko ne podiže na stup da se upozna sramota i da se varka ne ponovi ni u povorci novih pokoljenja. Hvala. Premda već u uvodnom eseju to izričito iskazuje, oslanjajući se pritom, kako i sam kaže, na istraživanja i tumačenja do kojih su došli Stanislav Šinić, a posljedica Jure Kaštelan, Pešor da će već izborom, rasporedom građe, posredno pokazati novost svoga motrišta, iz kojega bi se mogao ispravnije ili barem drugčije čitati Šinić. Naime, on na uvodno mjesto upravo iz takve nakne kao svojevrsni prolog drame pjesništva stavlja pjesmu Nađeni Bog. Iako je ona posljedna, nekronološki koliko na ljestvici pjesnikove spoznaje, te iako su joj prethodile pjesme o izgubljenom mrtvom i traženom Bogu, nalazimo je na prvom mjestu, izdvojenu, dakle posebno naglašenu, ponuđenu kao ključ, što u najmanju ruku obvezuje da se pomnije pročita, iz čega bi onda mogli doći i do novoga, primjerenijeg i manje površna razumijevanja i ostalih Šinićevih pjesama, posebice onih što govore o istovrsnoj temi. Iako bi nas neke Šinićeve pjesme što kazuju da Boga nema, mogle dovesti u napas da ih motrimo te kao pjesnički prijepisane strašne Nietzscheve objave da je Bog mrtav, što je kao vijest već obišla svijet. Ipak za Šinića Bog nije mrtav, samo zato što je to rekao jedan filozof. Naime, Bog koji je umro filozofu i nije bio njegov Šinićev Bog. Njegov Bog također nije ni onaj što se oglušio i nije spriječio propast kraljestava. Nije se upleo u povijesna zbivanja kad to kome ustreba, jer je to Bog mita. Nije to ni Bog panteizma, gdje je on tek drugo ime za prirodu, jer Šinić u završnici svoje spoznaje ne niječe Božju transcendenciju, već samo kaže da se ona mišlju ne može doseći. Upravo misao koja ne može naći Boga, već se pri takvu traženju i sama može izgubiti. Kao stara metafizika i na njoj utemeljena klasična teologija, udaljila je Boga i čovjeka toliko da jedan drugoga
više nisu mogli ni dozvati. Svojom pjesničkom teodicejom, koja bi se donekle mogla osloniti tek na platonističku mistiku, a u vezi s tim i na metafiziku svjetlosti našega Franje Petrića. Šimić je poništio tu daljinu. I to pjesničkom gestom proizišlom iz najdublje čežnje, iz srca, da mu Bog bude tu, na zemlji, a ne na nebu. Ne ono stran, već ovo stran. Ne više dalek, već sad posve bliz. Bog, dakle, kao gotovo fizička izvjesnost, a ne kao metafizička abstrakcija. Stoga, on i ne dolazi Bogu putem intelekta, već mu Bog prilazi poput bujice preko gotovo svih osjetilnih mostova, pa mu je i estetskom činjenicom, i to u dvostruku značenju, jer se može osjetiti, dakle čuti, vidjeti, doticati i mirisati, jer je k tome još raskoš i blistanje, predmet divljenja, to je ljepota. Stoga je njegovo pjesništvo izvorno kršćansko, budući da ne gleda na tvarni svijet kao mjesto izvorne kazne, jer je u svemu ko nas, kao i nama, Bog rekao svoje pija. U tom neka bude on i nalazi prajedinstvo svih stvari, isti korijen sebe i svega, po čemu onda, gotovo poput Franje Asiškog, čak i u jednom kamenu nalazi dalekog brata i sluti onaj tajni smisao što njegovu prolaznost veže za skamenjenu vječnost jednoga brijega. Nije, dakako, nikakvo čudo što je Fešurda iz proznog dijela Šimićeva izabrao njegov glasoviti esej Tehnika pjesme, u kojem je on slovom na Krausa izložio svoju poetiku, pravdao svoju pjesničku praksu kojom je obznanio najplodotvorniji zaokret modernom hrvatskom pjesništvu. U njemu Šimić iskazuje ono što bismo mogli nazvati načelom ekspresijskog identiteta, a blisko je jednom od klasičnih određenja istine što se postiže onda kada veza i red stvari bivaju isti kao red i veza ideja, to jest riječi, koje se jedino mogu rimovati jedino kad se rimuju i stvari. Tako i rima i ritam pjesme proizlaze iz sadržaja koji onda određuje i formu, a ne obrnuto, jer bi u protivnom formom bilo počinjeno nasilje nad sadržajem. Može čuditi, ali samo površan pogled, što Fešurda usto izabire jedan Šimićev rani početnički zapis Naša brda. Naime, vidjet će se da je i taj mladenački tekst pisan u 17. godini epiloški zatvarajući ono što je bilo otvoreno pjesmom Nađeni Bog, također jedan ključ. U tom se lirskom zapisu u začetku nalazi sve ono bitno o čemu će posle pjevati. Iz njega se napose i završne rečenice u kojoj je naše divno hercegovačko sunce, naša jedina i zadnja svojina, može jedino razumjeti sve ono što će poslije ispjevati u suncu, kad je sunce njegova života već bilo pri zalazu. Ali još i prije toga, u svjetlosti toga sunca, iz te najutarnije baštine i nepotrošive popudbine, što ju je ponio iz zavičara i djetinjstva u pjesničkoj teofaniji, raskošno će zablistati izgubljeni, traženi i napokon pronađeni Bog. Nađeni Bog. Ne traži Boga mišlju u praznini, u kojoj se miso tamna sjenka gubi. Uzate Bog je, uvijek u blizini, u stvarima oko tebe, u zvuku i muku. Bog je uvijek najbliži od svega. Diraš ga rukom, gledaš ga u boji neba. Bog ti se smiješi iz jednog dragog lica i plaši te iz svake stvari. Nema tajne. Ne pružaj misao u praznu daljinu, uzate Bog je. Otvori sva čula. Na tebe svjetlost svjetog neba pljušti, Bog oko tebe sja, treperi
miriše i šušte.